Danas dan za pecanje, ubio se malo vjetra. Evo tu je jedan već momak kačio nešto. Ambijent u kome se nalazimo predivan. Sve to sasvim blizu vode, kako vidite. Ovdje lijepo popiti kafu. Jutarnju danas je nedjelja, pa ništa momentalno ne radi. Kasne poslije podne. A evo ovdje su privezani čamci našeg Mehe Barbe. Evo vidite, da pokažem. Eto toliko, predivan dan za fishing.